cat. Danger spins on every curve. Speed Racer and the gang all like it like that. Speed Racer as the heart, he's got the nerve. Go Speed, go! Let that Mach 5 thunder roll. You've got the power, Speed Racer, let it show. Go Speed, go! Speed Racer's off on a new adventure, and Racer X is on the way. Racer, winners take the future, and evil forces are in play. Go Speed, go! Let that Mach 5 thunder roll. You've got the power, Speed Racer, let it show. Go Speed, go! Go Speed, go! Go Speed, go! Rospolar Brzine. Utrka budućnosti. Koliko sam brz, Trixi? Minutu i 23. Nije loše. Morat ću biti brži ako se želim spremiti za utrku nezavisnosti. Moram po neke rezervne dijelove za utrku. Hoće li tko sa mnom? Ja ću. A ja neću. Moram nazvati Popsa koji je na konferenciji, a zatim ću se ostatak dana odmarati. Volio bih da mogu biti sutra s tobom, brzi. I ja, Pops. Šteta što nisu mogli odgoditi tu konferenciju. U mislima sam s tobom, sine. Sretno za sutra. Znam da ćeš dati sve od sebe. Bok, Pops. Dobro zabavu na toj konferenciji. Brišite vas dvojca. Želim se odmoriti. Ruke u vis i bez naglih pokreta. Ko ste vi? Što hoćete? Doznaćeš s vremenom. Moja mala zvijezdo padalico, nemaš pojma koliko sam se mučio da te uhvatim. A što bi to ti trebao biti? Caligula Barnum, zabavljač iznimni, izvoditelj trikova i strašnih varki, te kostolovnih glavobolnih akcija. Pripremi se, Speed, za najfantastičnije putovanje u životu. Baš u čudima našeg lijepog grada vidim. Ali gdje smo to mi? Na kojem planetu? Na ovom, zvijezdo moja mala. Ovo je planet Zemlja. Planet Zemlja? Ali... Gospodaru brzine, dobro došao u godinu 2078. 2078? Zašto si me doveo ovamo? Što hoćeš od mene? Hoću da sudjeluješ u utrci svog života. Cijeli sam otok pretražila. Ni traga brzom. Oteli su ga pravi profesionalci. Ukrali su i cijela ulazna vrata. Ko je to? Trkač X. Gdje je brzi? Moram razgovarati s njim. Zakasnio si, nažalost, stari. Sigurno ga je netko oteo dok smo mi bili na kopnu. Moram ga potražiti dok je trag vruć. Čekajte ovdje. Otmičari će se možda vama javiti. Čekaj, maskirani, zašto bismo tebe poslušali? Kao da si očekivao da brzi bude otet. Otkud znamo da nisi otmičar? Jednostavno mi morate vjerovati. Najbolje da ostanete ovdje i čekate. Agentu X, internetov obavještajni sustav zabilježuje oslobađanje energije nepoznate vrste 3 km od tvog sadašnjeg položaja. Pošaljite koordinate na moju kompjutersku kartu i istražit ću.
Jesi li čuo nešto? Pokušali tko provaliti, pokraj nas proći neće. No dobro, što se to ovdje događa? Od nas ništa nećeš doznati. Nisam to ni očekivao. Krasne odore. Odakle vam? Iz butika kod Marsa? Ovo ja sam očekivao. Vremenski stroj. Da vidimo kamo su otišli. Pokaži zadnji upis. 2078. Čini se da idem na mali put. Samo vi mirno sjedite i nemate izbora. Budućnost je čak čudnija od onog što sam očekivao. Brzi. Brzi! Miči mi se s puta, Buljoki. Neću dok se ti ne makneš meni s puta. Sam si tražio. Kakva budućnost. Mak 5 u svakom slučaju mora sudjelovati u toj utrci. Dugujemo to brzo. Ali kako? Morat ću ja voziti. Ti? Zašto ne ja? Zato jer te trebam kao mehaničara. Osim toga, stalno letim u Britvi 5. I naviknuta sam na brzinu. To nije kao voziti auto brzinom od 450 na sat. Morat ćeš mi održati hitan tečaj za vožnju trkačih automobila. Tok sam se i bojao. Završit ćeš na hitnoj. Došao u bojnu kupolu. Ovdje ćeš, zvijezdice moja, voziti brzinom u kojoj u tvojem stoljeću nisu ni sanjali. A što će biti ako odbijem? Zar su zvijezde tako hirovite? Shvatit ćeš kako ti je najbolje da me poslušaš. Vozilo vrijedno tvojeg legendarnog vozačkog umijeća, tvoj bojni auto. Trening za bojne utrke. Aha, kakve su to bojne utrke? Upravo to što naziv kaže. Utrka u kojoj ili pobjediš ili nestaneš. Njušim da mi slijedi ubrzani tečaj defanzivne vožnje. Ne, počinje ti trening za bojne utrke. Zamežljiva moja mala zvijezdo, pokaži mu. Pa nisam ovako zamišljao vozački tečaj. Klub najmodernije tehnologije, pravo mjesto za dobru informaciju. Ovo je moje ulje za podmazivanje i vanje. Sad je moje. Ko mi to kaže? Krasan lokal. A kamo biti? Samo sam htio svoj uteg od 30. Ovamo smiju samo oni s metalnim dijelovima. Valjda u to spada i metalna kopča za remen. Organizmima ulaz zabranjen. Slušaj, Rista, samo trebam neke informacije. Zašto nisi odmah rekao? Idemo van razgovarati. Krajnje vrijeme da te netko nauči pameti. Imaš li što reći dok ti nisam iščupao udove? Hvataj! Treba će ti nešto jače da me uhvatiš. Dobro, što misliš o laseru? Pokvareni mesna, ti znaš li koliko ću morati platiti novi komplet? Baš me briga, trebam informacije. Tražim čovjeka koji se bavi putovanjem kroz vrijeme. Što ja mogu znati o tome? Doimaš se kao pravi znalac tehnologije.
Možeš mi skinuti glavu, ali ne možeš me natjerati da pričam onome što nije u njoj. Naučit ćeš voziti Maka 5, Trixi. Pa to je super. Pa dobro, krećem. Pazi, Trixi! O, uspori malo! Ne zabrinjavaj se, Trixi. Brzo mi je pričao da je razbio 3 cijela auta dok je učio voziti. Super. Kladim se da ni Brzi nije ovako oštro trenirao. Upotrijebi štitnike, taj bojni auto nije jeftin, zaštiti ga! Vrati mu! Ma kakav im je ovo sport, ti bokca? Zvijezdo moja, sve si bolji. Uskoro ćeš biti spreman za bojnu utrku. Ovo je blesavo. Ja sam sportaš, a ne gladijator. Zašto baš mene hoćeš za taj cirkus? Zato jer je bojna utrka ipak utrka. Jezda su pravila malo drukčija, ali ljudi hoće akciju, a ja im to i pružam. Ja, Caligula Barnum, smislio sam jedinstven sport najodnosniji u povijesti. Nažalost, jedine osobe koje su dovoljno očajne da se bave tim sportom su mutanti, a oni su loši vozači. Sve je manje gledatelja, ali ti si najslavniji trkač svojeg vremena. Tvoje će ime privući masu publike. Ti, Brzi, gospodar brzine, bit ćeš moja najveća zvijezda, sve dok uspiješ preživjeti. A sad se malo odmori, mala moja velika zvijezdo. Šefe, priča si da te traži neki maskirani čudak. Nije važno, ja ću se pobrinuti za njega. Tražio sam cijeli grad, ali ni traga njegovim otmičarima. Obratim li se vlastima i kažem da dolazim iz prošlosti, mislit će da sam lud. Večeras vam Caligula Barnum predstavlja bojne utrke. Zvijezda večeri gost iz 20. stoljeća. 20. stoljeće, bojne utrke. Mižavine, prodaj mižavine. Trebam jednu informaciju. Zar ti ja izgledam kao enciklopedija? Imam samo jedno pitanje. Ili kupi mišavinu ili briši odavde. Imam metana hidrokriličnog barija, a zatim... Zanimaju me bojne utrke. To je za normce. Što bih ja mogla znati o tome? Normce? Da, za normce. Normalnjake, ne mutante. Ljudi koji su uspjeli ostati normalni u otrovnoj pustinji. Mutanti samo voze na utrkama, ne sjede u publici. Kakav je to gost iz 20. stoljeća? Ne znam. Priča se da će voziti neki trkač iz prošlog vremena. Netko slavan iz doba prije velike mrlje. Brzi, a gdje su te utrke? U vojnoj kupoli, da kako. Zar si novu gradu? Ne znaš ti ni pola priče. Sad već samo da nađem tu kupolu. Super. Jedina sam osoba u gradu koja ne zna gdje je Brzi. Vijesti. Pozdrav od Caligule Barnuma. Sredite ga, dečki. E, tako. Sad smo malo ravnopravniji. Samo ti sanjaj, ružičarti. Lila frajer. Hvala na kotačima, dečki. Pomogli ste mi više nego što ste kanili. Dame i gospodičići, roboti i normci, Caligula Barnum želi vam dobrodošlicu na bojne utrke. Večeras je s nama novi natjecatelj čak iz 20. stoljeća, najveći vozač svih vremena, Brzi, gospodar brzine! Moram smisliti kako ću se izvući. Zakasnit ću na utrku nezavisnosti 900.
Ma što ja to govorim? Pa već sam zakasnio. Oko 90 godina. Utrkivaće se protiv najokorjeli, najpočestniji, najluđi, manijakalnih mutanata, koji su ikad glavinjali otrovnim pustinjama. Neka utrka počne! Wow, kakvi automobilski rato! Još ne znam kako se ovo vozi! Zabit će se mahom pet u zid, sluti to! Hajde, izravnaj se! I to je jedan od načina da se zaustavi. Sve te upravljačke stvari stvaraju mi zbrku. Zapravo je vrlo jednostavno. Samo se usredotoči na upravljanje volanom i promjenu brzine. Dobro, pokušat ću. Sve je bolja. Jest, ali ona nije brzi. Bože se, fučkaju ti. Moraš im pokazati kakav si. Kako si ti ovom odospio? To sad nije važno, moramo se izvući. Patrenog ti vraga. Uporabi oružje da nas izvučiš odavde. Za njima! Za njima! Čini se da ona vrata vode van. Još malo pa smo doma! To je. Ne znam, motor je jednostavno crkvo. Nekakva energetska blokada koja sprečava auto da napuste trkalište. Pokušat ću prespojiti kruga tih zadrži. Njih! O, njih! Čime da ih zadržim? Evo te. Još malo. Još dolaze. Vrijeme je. Kreni. Krenuli su prema mojem vremenskom stroju. Moram prvi stići tamo. Toliko sam se namučio da se domognem tog momka. Želim ga natrag. Puta! Mrdaj! Zaboravljaš da si u bojnom autu brzi. Brzo! Želim te nešto pitati. Što? Jesi li ti onaj za kojeg mislim da jesi? Moj stariji... Slijede nas. Nije trenutak za glupa pitanja. Osim toga, stigli smo. Zaustavi. Počnimo predstavu. Stigli su prije nas, brže! Eto spremni. Čujem nekog. Ulazim. Zaustavite ih! Ne! Moja mala zvijezda! Upadajte.
Dobro je, nestali su. Pobrinimo se da nas ne mogu slijediti kroz vrijeme. Drago mi je da više nikad neću vidjeti onog Barnuma. Nisam baš siguran. Barnum je ovamo stigao u vremenskoj kapsuli. Ali kako je kapsula stigla ovamo? Misliš li da ima još jedan vremenski stroj? Mora ga imati ako hoće svu opremu prevesti u naše doba. Bojim se da ćemo opet imati posla s njim. A osim toga, vjerojatno ću zakasniti na utrku nezavisnosti 900. Sigurno nećeš odustati, Trixie? Možda neću pobijediti, ali vozit ću ovu utrku. Mogu ja to. Trixie, izlazi iz mog auta. Brzi! Vratio si se. Hvala Bogu. Sad ne moram voziti u toj groznoj utrci. Još jedno iznenađenje za tebe, sine. Ha, ma nevjerojatno! Kako si se izvukao s konferencije? Jednostavno, otišao sam. Zašto bih na najvažniji dan u životu svog sina slušao neke stare brbljivce? Idi, vozi, sinko, kao nikad do sad. Automobili su na startu! Sve je tako dobro ispalo. Siguran sam da ću pobijediti. Stigao sam na vrijeme, tata je ovdje, prijatelji su mi ovdje. Još samo da mi je i brat Rex ovdje. No nekako osjećam kao da jest ovdje.